Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti Mreže TV Zagreb. Tradicionalna kineska medicina poznata je po svojoj učinkovitosti i drugačijem pristupu liječenju. Kako bi ona postala prepoznatljiva i u Hrvatskoj, održana je konferencija Tradicionalna kineska medicina, koja je okupila brojne stručnjake u ovom području iz Hrvatske, ali i daleke Kine. Kinesko-jugoistočno-europska poslovna asocijacija u suradnji sa Svjetskom federacijom društava tradicionalne kineske medicine organiziralo je prvi summit Tradicionalna kineska medicina. Summit ima cilj promovirati međunarodnu suradnju i razvoj tradicionalne kineske medicine u jugoistočnoj Europi. Fokus konferencije je na upoznavanju s tradicionalnim kineskim medicinskim znanjima, kliničkoj praksi koju prezentiraju kineski stručnjaci, te poslovnoj praksi u području tradicionalne kineske medicine. Ideja je došla iz našeg klasičnog rada, znači mi promoviramo Kinu i prezentiramo Kini potencijale Hrvatske i potencijal ulaganja u Republiku Hrvatsku, a tu je sada, mislim, u fokusu sigurno zdravstveni turizam. U Kini je TCM ili tradicionalna kineska medicina broj jedan. Ne? To je promocija Kine, zapravo ide kroz to. A kako je kod nas percepcija šta je kineska medicina vrlo slaba, onda smo evo organizirali ovaj sami da ljude upoznamo sa time. Interes kineske strane za širenjem tradicionalne kineske medicine u Hrvatsku je logičan i očekivan i on se dogodio zapravo kao posljedica nedavno održanog samita Kina Plus 16 u Dubrovniku i potpisanih memoranduma u zdravstvenom sektoru između dviju zemalja. Dakle, to je samo logičan nastavak svega onoga što se pripremalo i radilo u posljednjih godinu do dvije. Prema tome, interes kineske strane je sasvim jasan. Oni žele tradicionalnu kinesku medicinu kao praksu uvesti u Hrvatsku. Da bi to postigli, moraju investirati u postojeće kapacitete zdravstva. Kineski interes usmjeren je na područje Krapinsko-Zagorske županije. Kinezi su sami odabrali Krapinske Toplice kao destinaciju za centar. Govorimo o administrativnom sjedištu, a što se tiče prakticiranja kineske medicine, on neće biti samo na teritoriju Krapinskih Toplica ili Zagorske županije, nego ga misle proširiti u većinu klinika i fizijatrija u Republici Hrvatskoj. Da bi to mogli, prvo se moraju usvojiti nekakvi standardi, okviri, certificiranje upravo tih kineskih liječnika, što do sad nije bila praksa. Prakticiranje tradicionalne kineske medicine u Hrvatskoj nije prisutno tek nedavno, ali ipak nije dovoljno zastupljeno. Hrvatska je u fokusu trenutno u Kini i kao turistička destinacija potrebno je promovirati što više, obzirom da Kinezi strašno cijene tradicionalnu kinesku medicinu, a ona je sad postala i neki svjetski trend jer se pokušava implementirati u zapadne načine liječenja koji su nama poznati, tako da je to bila prilika spoja i same medicine, ali i zdravstvenog turizma. Najpoznatija metoda tradicionalne kineske medicine je akupunktura i ona ima zakonski okvir u Republici Hrvatskoj, a za druge metode treba će vremena i zato je potreban centar koji će omogućiti standarde, ali i pristupiti zakonskom okviru da bi se te metode implementirale u bolnice. Radi se o formiranju centra pod federacijom, to je udruženje, matično i glavno udruženje tradicionalne kineske medicine u Kini. Oni su ti koji pišu standarde, koji ocjenjuju liječnike i rade edukaciju. Znači, govorimo o edukaciji koja je višegodišnja na bazi, na nivou akademije. I to je ono što mi želimo i ovdje postići, da ti liječnici dobe svoje priznanje, znači i sa certifikacijom u zapadnom svijetu. Akupresura, masaža, refleksoterapija, elektromagnetska terapija koja se kombinira sa akupunkturom samo su neke od metoda tradicionalne kineske medicine. Svi koji su prisustvovali samitu imali su priliku iskusiti neku od metoda tretmana koju su samo za njih demonstrirali kineski stručnjaci. Dan općine Pisarovina, blagdan njezina nebeskog zaštitnika Svetog Martina, proslavljen je otkrivanjem spomen bista hrvatskim velikanima Anti Starševiću, Stjepanu Radiću i prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu, te dodjelom nagrada i priznanja zaslužnima za gospodarski i društveni razvoj ovog kraja.
Posebno su istaknuli snažan gospodarski uzlet Pisarovine te društvena briga, naročito o osobama starije životne dobi. Blagdan Svetog Martina, biskupa, dan općine Pisarovine, svečano je obilježen sjednicom općinskog vijeća i otkrivanjem spomenbista hrvatskim velikanima Anti Starčeviću, Stjepanu Radiću i prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu, rad akademskih kipara Izvora Oreba i Emilije Karlavaris. Ujedno je otkriven i proglašen trgom hrvatskih velikana ovaj prostor na kojemu su biste. Pisarovina je u 26 godina svojega postojanja doživjela gospodarski uzlet, uređena je komunalna infrastruktura, mladi dobivaju stipendije, pomaže se starima i nemoćnima, istaknuto je na svečanoj sjednici općinskog vijeća. Proteklih 26 godina postojanja općine Pisarna doživjela pravi preporod. Posebnu pozornost i proračunska sredstva usmjerili smo na izgradnju komunalne i društvene infrastrukture, čime smo znatno poboljšali kvalitetu života i stvorili uvjete za ne samo ostanak našeg stanovništva, već i mogućnosti dolaska na naše područje, stvarajući poticajno okruženje za nova ulaganja i otvaranje novih radnih mjesta kroz našu gospodarsku zonu. Strategijom razvoja općine Pisarovina kao temeljnim dokumentom društvenog i gospodarskog razvoja definirali smo smjer budućeg razvoja. Utvrdili razvojne ciljeve zajedno sa prioritetima i mjerama za njihovo ostvarenje, a sve u cilju postizanja više razine standarda i kvalitete života naših stanovnika. Zagrebačka županija samo tijekom ove godine u općinu Pisarovina uložila više od 26 milijuna kuna. To su sredstva, možda ne tako velika, ali su za nas i za vas vrlo važna. Pokazalo se i pokazuje se da upravo na primjeru Zagrebačke županije razvijamo najbolje taj model ravnomjernog razvoja u Hrvatskoj. Znači sve naše općine, bez obzira na veličinu i na snagu gospodarsku, na indeks razvijenosti, imaju sličan status ili jednak status u podjeli sredstava i u brizi uprave i naše vodstva u smislu raspodjela sredstava i bilo kakve druge pomoći njima. Velikani kojima su otkrivene ove biste, svaki na svoj način gradili su i stvarali temelje hrvatskoj slobode. Ovo je jedinstveni izraz i rodoljublja i ljubavi. I to jedinstveni zbog toga što i Ante Starčević, i Stjepan Radić, i Franjo Tuđman su simboli hrvatske državnosti, hrvatske slobode, ali i neograničene vjere i povjerenja u hrvatski narod i hrvatsku slobodu. Općina je doživjela snažan razvoj kroz ulaganja, ali i državnom politikom rasterećenja gospodarstva i jedinica lokalne samouprave. To je samo potvrda onoga što zapravo je predsjednica cijelo vrijeme zagovara, to je što veća, što snažnija funkcionalna i fiskalna decentralizacija, da općine, gradovi, županije imaju svoja sredstva, da imaju svoje funkcije, jer ljudi koji žive na određenom području najbolje mogu znati što im treba, kako treba raditi, što treba učiniti i država je tu koja mora jednostavno kao pokrovitelj takvog jednog razvoja stajati. Zaslužnima za doprinos gospodarskom i društvenom razvoju općine Pisarovine i naše domovine Hrvatske u povodu dana općine dodijeljene su nagrade i priznanja. Vlasnici triju najljepše uređenih okućnica na ovoj svečanosti primili su zeleni cvijet turističke zajednice općine Pisarovine. Grad Zagreb objavio je prijedlog odluke prema kojem bi svi građani, bez obzira na količinu proizvedenog otpada ili kvadraturu stana, plaćali fiksni dio koji će mjesečno iznositi 68 kuna i 57 lipa. To za veći dio građana znači i poskupljenje, i to od veljače 2020. Goruća tema ovih dana postala je odluka o načinu pružanja javne usluge prikupljanja miješanog komunalnog otpada i biorazgradivog komunalnog otpada i usluga povezanih s javnom uslugom u gradu Zagrebu. Tom će odlukom građani plaćati i do 300% višu cijenu odvoza otpada. U toj izmjeni uredbe predviđene su neke stvari koje smo mi uklopili u našu odluku, a ključne su da je minimalni dio javne usluge, odnosno takozvani fiksni dio cijene, kako ga volimo zvati, sastavni dio te odluke, znači o njemu će raspravljati zastupnici u gradskoj skupštini, i drugi važan dio je da su
korisnici nisu svi isti, nego se dijele na korisnike kućanstva i na korisnike koji nisu kućanstva. A korisnici koji nisu kućanstva, oni koji obavljaju djelatnost, dijele se u 7 kategorija, ovisno o vrsti djelatnosti. Drugim riječima, stanari koji žive u stanu od 40 metara četvornih, za koji su do sada plaćali 36 kuna, u 2020. račun za odvoz otpada platit će i 3 puta više. Za kuću od 50 četvornih metara poskupljenje bi trebalo biti oko 120%, a obrtnici će plaćati odvoz smeća jednako kao i trgovački centri. Svima njima bit će zajednička fiksna cijena koja će mjesečno iznositi 68 kuna i 57 lipa, dok će varijabilni dio ovisiti o potrošnji ili o otpadu pronađenom u njihovom spremniku. Varijabilni dio će ovisiti o njegovom ponašanju, odnosno koliko će on sam se potruditi iskoristiti infrastrukturu grada Zagreba koju smo postavili. To su i spremnici na kućnom pragu, to su i zeleni otoci gdje imamo spremnike za plastiku, papir, staklo i slično, a to je i 18 reciklažnih dvorišta gdje se može donijeti 30 vrsta otpada. Koliko će taj varijabilni dio biti, to najviše ovisi o samim korisnicima. Znači, ako se zaista to sve koristi, on može biti jako mali, a čistoća po novim pravilima neće moći fakturirati taj varijabilni dio ako elektronski ne evidentira pražnjenje. Iako još nema plana kako kontrolirati varijabilni dio korisnika, gradska uprava ovakvo poskupljenje pravda sve većim troškovima odvoza otpada, nabavom novih kanti i ostale opreme. Ranije je naš davatelj javne usluge čistoća dolazio kod korisnika samo pomiješani komunalni otpad, sada dolazi 2 puta mjesečno po papir, 2 puta mjesečno po plastiku, 4 puta mjesečno po bio otpad i 2 ili 3 puta mjesečno, odnosno tjedno, 2 ili 3 puta tjedno, znači 8 ili 16 puta mjesečno pomiješani komunalni otpad. To je puno veći broj programa za davatelja javne usluge koji treba pokriti. Svi vlasnici kuća i stanari zgrada trebali bi imati svoje privatne prostore za spremnike, koje će u terminu odvoza otpada iznijeti na površinu, jer ukoliko spremnici nisu zaključani ili pod nadzorom, korisnici će plaćati i tuđi otpad koji im se nađe u spremniku. Grad Novska i ove školske godine stipendira sve srednjoškolce sa svog područja koji se školuju izvan mjesta prebivališta, točnije kojima je škola od mjesta prebivališta udaljena više od 5 km. Po takvom načinu stipendiranja taj zapadnoslavonski grad jedinstveni na području cijele države. Novska je 7. godinu za redom dodijelila stipendije svim srednjoškolcima s područja Novske koji su se prijavili na raspisani javni poziv grada za dodjelu gradske stipendije. Mi danas dijelimo 151 srednjoškolsku stipendiju. U našoj srednjoj školi u Novskoj, dakle, pohađa 284 učenika. Svaki treći naš srednjoškolac ovdje iz Novske odlazi u neko drugo mjesto, dakle, gdje onda ide, dakle, pohađati srednju školu. Grad Novska u ovogodišnjem je proračunu za učeničke i studentske stipendije osigurala 1.400.000 kuna. Prilikom potpisivanja ugovora o korištenju ovogodišnjih učeničkih stipendija, roditelji učenika koji su je dobili bili su zadovoljni takvom gradskom potporom. Među njima je bila i Andreja Jauk. Želim reći da je meni kao majci troje djece, od kojih su dvoje studenata i jednog srednjoškolca, ova pomoć u vidu stipendije jako puno mi znači. Znači i moje obitelji u krpanju našeg proračunskog ovog, ne znam kako bi rekla, u krpanju obiteljskog proračuna. Zahvaljujem gradonačelniku što je ove godine prepoznao potrebe roditelja i naše djece i što je omogućio dodjelu stipendija i ove godine i nadam se da će tako ostati. Zadovoljstvo što je gradsku stipendiju ostvarila i njegova kćer nije krio ni Mato Ćosić. Dijete ide 3. razred frizerske škole, ide u Đakovo, srednju školu Antuna Horvata. I ovo je treću godinu, znači završna godina, da imam još troje djece koji su, jedno ide ovdje u srednju školu, jedno osnovno, jedno je završilo već školu. Budući da sam samohrani otac, znači 4 djece, pa jako mi pomogne malo više djete, to djeca su više, ona je sretna s time, njoj kada ona lijepo neke svoje stvari može time riješiti, svoje potrebe, tako da je jako dobro dođe. Učeničke stipendije u Novskoj već nekoliko godina iznose 320 kuna, što je možda nešto manji iznos nego u drugim sredinama. No zato stipendije u Novskoj mogu dobiti svi koji se jave na poziv grada za dodjelu stipendije.
Gradonačelnik Novske ovom je prigodom izrazio žaljenje što se veliki broj novljanskih srednjoškolaca školuje izvan svog mjesta stanovanja, čemu vjerojatno doprinosi i manjak obrazovnih programa u tamošnjoj srednjoj školi. No najavio je kako će Novska već sljedeće školske godine imati jedan novi program, koji je vrlo tražen na tržištu rada, ali i omiljen među mladima. Mi očekujemo da od iduće školske godine, dakle 2020-2021, krene novi program u našoj srednjoj školi, četverogodišnje zanimanje tehničar za izradu video igara, s obzirom da se Novska pozicionirala kao središte gaming industrije zbog kojega dakle sve veći broj mladih ljudi dolazi u Novsku. Gradonačelnik Piletić dodao je kako su dva programa koja se financiraju iz gradskog proračuna najbolje uložena sredstva od prihoda kojima Novska raspolaže. Jedan program je ulaganje u učenike i studente kroz programe stipendiranja, a drugi program je ulaganje u poduzetnike početnike kroz mjeru samozapošljavanja. Na prigodnoj svečanosti na zgradi općine Lekenik postavljen je kartozid. Otkrili su ga zajednički glavni ravnatelj Državne geodetske uprave Damir Šantek, župan Sisačko-moslavačke županije Ivo Žinić i načelnik općine Lekenik Ivica Perović. Svečano otkriveni kartozid općine Lekenik postavljen je na sjevernoj strani zgrade općine. Kartozid se sastoji od dva prikaza i to topografske karte u mjerilu 1:25,000 i digitalne ortofotokarte u mjerilu 1:5,000. Naravno da je lijepo raditi kad imate dobru suradnju, tako i ovdje ti poslovi idu bez ikakvih problema. U općini Lekenik mi smo do sad završili jednu katastarsku izmjeru za Lekenik, sad je u tijeku druga katastarska izmjera Vukojevac koja će sljedeće godine do 6. mjeseca biti gotova. I ovo je samo jedna stvarno mala točkica, jedan mali znak pažnje Državne geodetske uprave da postavi se ova karta. Inače, Državna geodetska uprava u zadnje 3 godine napravila je 47 katastarskih izmjera, dio i na području općine Lekenik. Ovo je samo jedna mala kruna našeg dosadašnjeg rada, odnosno suradnje između općine Lekenik i Državne geodetske uprave. Evo ja se zahvaljujem ravnatelju gospodinu Damiru Šanteku na ovom darovanom kartozidu koji je evo bilo rečeno koji će služiti edukativne, ali naravno i turističko-informativne svrhe. Mala kruna, rekao sam, zato što smo, evo, bilo je rečeno, proveli katastarsku izmjeru općine Lekenik kao mjesta Lekenik. Isto tako u tijeku je provedba katastarske općine Vukojevac koja će, evo, nadamo se, biti gotova sljedeće godine, tamo negdje do 6. mjeseca i puštena, naravno, na uslugu svima onima kojima je potrebno, znači zemljišne knjige i katastar. Općina Lekenik planira ugovoriti 2 nove katastarske izmjere za područje Peščanice i Letovanića. Inače, ovo je već 4. kartozid postavljen na području Sisačko-moslavačke županije. Vjerujem evo da će Državna geodetska uprava na čelu sa Damirom Šantekom i dalje nastaviti ove projekte, jer ovo su bitni mali projektići kojima se omogućava stanovnicima, ali oni koji dolaze, evo da vide na koji način je orijentirana, odnosno kako su raspoređene ulice, sve što ima u jednoj maloj općini, ali i u gradovima. Državna geodetska uprava nastavlja s novim projektima, te će tako već u srijedu u Splitu biti u rad pušten novi portal geohrvatska.hr sa 300 setova podataka na kojem će se moći pronaći svi prostorni podaci kojima raspolaže Hrvatska. Diljem doline Kardinala u Krašičkom kraju mošt se tradicionalno krstio u vino, u podrumima, kletima, društvenim domovima, pa i kod kuće. Uz obilje dobra mladog vina i na Martinju u Vrhovcu služila se guska pečena na ražnju, ali i druge delicije ovog kraja. Berba 2019. godine bila je dobra, s kvalitetnim grožđem, pa će takvo biti i vino. Blagdan Svetog Martina u dolini Kardinala i Krašičkom kraju ispunio je očekivanja dobre vinarske i vinogradarske 2019. godine u trenutku kada se krsti mošt u vino. Josip Rajaković iz Krašića, vinar je središnje Hrvatske s najvećim brojem šampionskih titula i zlatnih odličija za svoja vina. Među prvima u našoj zemlji posadio je na Vivodinsko-Ozaljskom vinorodnom području ekološku vinovu lozu i prvi je vinogradar s ekološkim vinom. To su nasadi iz Njemačke, iz Freiburga instituta, gdje su nastali ti hibridi kao Sauvignon Cabernet. To je neko porijeklo Sauvignon Cabernet, ali ekološki
znači bez nekakvih ikakvih dodavanja pesticida, špricanja s pesticidima, znači čisto prirodno. Apsolutno niti s ničim ne špricamo čisto prirodnoga. Držimo, ali je velika opasnost zbog ptica, znači imamo strogo zaštićeno s mrežama. A dok čeka rezultate takve ekološke proizvodnje dobre kapljice, nastavit će se ceremonija narodnog običaja krštenja mošta u vino, u kojoj je ona legenda o svetom Martinu i guskama našla svoj praktični nastavak u ovoj pernatoj deliciji, specijalitetu sražnja bez kojega nema Martinja u ovom kraju. Na nebu za prijako zapečeno, zagureno. Za ovo sad kad bi ostavili na njoj, onda bi ona zagurila. Dok se nije poskine, onda ono ostane ono malo riš pečeno. I konačno trenutak kada se izriču one najvažnije riječi obreda krštenja mošta. Mošte, ja te krstim na vino u ime oca vina Bakusa, njegovog sina Martina, te onoga koji te proizveo i duha od kojega moš kuha. Amen! Ovo je samo simbolično krštenje mošta u vino i početak jedne nove vinske godine na neki način, jer evo, nakon krštenja mošta u vino, to vino je onda i službeno vino i pakira se i prodaje, plasira se na tržište diljem Lijepe naše. Martinje je prošlo, od sada je mošt vino, a u podrumima se nastavlja njegova zrioba u kapljicu, što, kako reče slavni Šekspir, dušu prijeti i tijelu snagu daje. Naravno, vinarima novi prihod. Novo izdanje najveće zagrebačke filmske avanture, Zagreb Film Festival, održavat će se do 17. studenog i to na novim lokacijama, doduše bez svoje najveće i najljepše kinodvorane Kina Europe. Unatoč tome, posjetiteljima nudi najbolje produkcije debitantskih i drugih filmova iz cijelog svijeta. Na nekoliko gradskih lokacija, ali i u drugim gradovima Lijepe naše, održava se 17. Zagreb Film Festival i to 3 dana duže od prethodnih izdanja. Tako je, Zagreb Film Festival ove godine traje 11 dana, 100 filmova u 12 različitih programa na puno lokacija u Zagrebu, ali isto tako i u programu Zagreb Film Festival putuje. Ćemo biti negdje u 20 različitih gradova diljem Hrvatske. Posjetitelji će moći uživati u 12 filmskih programa, među kojima se posebno ističe Kockica, koja će prikazivati filmove domaćih redatelja, ali i natjecateljski program koji donosi filmove koji su kandidati za ovogodišnju nagradu Oscar. Tako je, to nas uvijek jako veseli kad vidimo da imamo, dakle, nacionalne kandidate za Oscara. Ukupno su 4 takva naslova i mislim općenito stvarno selekcija je ove godine odlična. Regiju u glavnom programu predstavlja nizozemsko-bosansko-hercegovačka redateljica Ena Sendrijević, koja je filmom Negdje lijepo osvojila srce Sarajeva. Film se radi o temama kao migracije, identiteta i seksualnost. I film je tako malo kao provokativan film koji sam radila prije 2 godine i drago mi je da sam sada došla ovdje u Zagrebu da predstavim film. Film je rasprodan. Da, jeste. Da, i čuo sam da jutro isto bilo oko 100 ljudi u 9 sati ujutro, znači ponosna sam. Odabrani naslovi iz programa Zagreb Film Festivala bit će prikazani i u Samoboru, Bjelovaru, Slatini, Pazinu, Varaždinu, Rijeci, Splitu, SOS, selu, Ladimirevcima i drugim gradovima. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.